uvjet, to se zove uvjet koji će oni morat riješiti. Ja bih htio da oni uđu u Europsku uniju. Taj uvjet će morat riješiti. I razlučimo stvari, dakle, to nije ucjena. Ucjena je kazneno djelo u kojem prijetite da ćete učiniti nažao nešto nekome da biste stekli za sebe protupravnu korist. Mi ovdje ne stičemo protupravnu korist. Mi tražimo ono što nam pripada. Ovo nije ucjena. Niti je ovo sa Finskom i Švedskom ucjena. Niti je iznuda, koja opet ima malo drugčiji opis. Tu se radi opet o prijetnji drugome da ćeš mu nešto, da dok ne napravi nešto, da ti ne da nešto, da bi ti stekao protupravnu imovinsku korist, da ćemo napraviti neku štetu. Protupravno. Mi ne radimo ništa protupravno. Mi radimo isključivo u skladu sa pravom. Radimo pošteno, temeljem dokumenata. Dejtonskog sporazuma, koji je donesen zahvaljujući žrtvi hrvatske vojske do Banja Luke, Mrkonjić grada, gdje su hrvatski zapovjednici pogibali u ratu koji su nam sugerirali Amerikanci. Nisu nam rekli ni hvala. Ni hvala. Čekali smo 14 godina da uđemo u NATO. To je hvala. Predsjedniče.